Tražili su šifru kojom će riješiti zagonetku. You think Claire is a traitor? No matter if she will. Use human beings for that. A pronašli ključ tajne. Koju nisu smjeli otkriti. It's started. Enigma. U vremenu objave nema većeg iskupljenja, samo patnja, žrtva i posljednji čin milosrđa. 14. travnja, film Mela Gibsona, Pasija.